Motivacija je trenutno na 100. Pokaži motivaciju. Je motivacija, super motivacija. Ajde. Idemo dalje. Dobro je. Nećemo otkrivati gdje ćemo. Uglavnom, to je gore. Negdje. I da smo na pravom putu. I evo, nakon 5 minuta hodanja, snijeg. Znači, debelo. A nismo ni krenuli. Ok. Šta nas dalje očekuje? Još uvijek je motivacija na 100%. Ja sam malo zostao. Nešto sam fotografisao. Ulazim u jednu šumicu. Kako lijepa. Prelijepo. Baš je dobro. Prelijepo. Ljepota, priroda. Ja malo zadiham. Ali ok. Dobro. Nema auta. Nema buke. Ljepota. Ja fotografišem. Tako da zaostajem. I snimam. Što da ne. Motivacija još uvijek 100%. 100%. Imamo još sigurno nekih 40 minuta da hodamo. Pa da vidimo da li smo na pravom mjestu. Razdijelili smo se. Sad smo se razdijelili. Znači motivacija je 0. Od 100 na 0 je pala. Kad su vidjeli da ima uzbrdica, posustali su. Samo sam ja motivisan. Baš. A neki pola sata, 45 minuta pješobusa. Ali je prelijepo. Baš je prelijepo. Vodopad je isto dobar. Lijep. Doduše nema puno zelenila. Još je ovdje avion je isto tu. Mislim da ću otići tamo lijevo. Probati odozgo neku fotografiju da vidim. Ili ćemo odavde napraviti. Ne znam već kakav će da bude. Kakav će ispod fotografija. Mislim da je odavde najbolji pogled. Tu je kamerica. Sa objektivom 186, 105, 663. Teško kutuče. Žulj sam nabio. Ali u suštini ovo je prelijepo. Baš. Jel? Uživanje. Treba smo kafu ponije sebi. Ali eto nismo. Važno smo i pa jedemo. Kada nismo vidjeli hrane ima 100 godina. Sad idemo dalje. Snimanje, zapravo fotografisanje. Pa da vidimo možemo šta lijepo uslikati. A gdje idemo? Idemo gore. Zapravo ićemo tamo da uslikamo kako treba. Gore nećemo sigurno ići. A ovdje idemo tamo da vidimo šta će da bude. Prelijepo je. Znači lijepo je za odmorit. Neki 30-45 minuta ima hoda od zadnjeg parkinga. Parking smo jedva našli. Zapravo nekako sakriven je. Ali vrijedi doći. Barem mislim da vrijedi doći. Sad ne znam kako je ljeti. Ali je super. Šta ti kažeš? Ona ne kaže ništa, ne čuje. Pomoćnik. Šta ti kažeš, da li vrijedi doći? Pa mislim da vrijedi doći, ali još kad je ljepše vrijeme, kad se sve zeleni. Kad su zeleni? Da, mislim pa fali boje, zeleni još, tipično švajcarski. Čekaj. Teška mi kamera. Ali put da kažu da mi je kamera teška. Tipično. Mislim da... O, čekaj, da odavde slika. O, kako je dobro. Prelijepo. Da fali boje te prirode još.
još, ali ono nije za zeleno. Što ti nastaje snimati? Ajde, može. Tako da, objektiv je. Požednio sam. Samo nemamo u što da naspijemo vode. Ali kako? Ovo kako je hladno. Ali dobro, jel snimaš, Majkejt? Snimam. Jel snimaš negdje gore u nebesa? Kako je hladna voda, vjerujem. Što misliš? Koliko je hladno? Od 1 do 10. Znaš kako je dobro? Od 1 do 100. Kako je dobro. Napi se vode za život. Uklapa se u bijeli snijeg. Onaj gore, u ambijena bijelo. Bijeli medved je trenutno Ovdje. Evo me opet. Zauzeo je pozu. Kao da će da zapleše. Koliko se on trudi oko ove slike, da se Bogdan trudi oko mene veliko. Ja bi proradila, slikala bi za sve moguće načine. Zajebaš, Gledajte to, Ne, samo... Majke, zajebaš, Snimam. Aha. A da ne pričam? Ja. Aha, to dobro. Ljubavi! Ništa, ode ja. Sad ću sam, ići. Ode ja.